Hodajte kroz život uz hodalicu Radio Studenta. Hodalicu realizira Radio Student u suradnji sa Sumcijom. Poštovani slušatelji, dobar dan. Počinje još jedna hodalica, emisija namijenjena mladima sa i bez invaliditeta koju vam zajednički donose Savez Sumsi i Radio Student. S vama je danas Ivona Šeparović, a za tonskim pultom je Leo Ježek. U današnjoj emisiji gostovat će gospođa Nada Vorkapić iz Udruge invalida rada Zagreba. Ali najprije vijesti. Hodalica na Radio Studentu. Jarun je u ponedjeljak postao najveća zagrebačka zona bez automobila. Osobnim vozilima na Jarun mogu samo osobe iz posebnih skupina, među kojima su i osobe s invaliditetom. Više informacija o ovoj temi saznajte na portalu Indeks.hr. SOIH mreža žena s invaliditetom najavljuje 5. konferenciju žena s invaliditetom. Najavljene teme su izazovi obiteljskog nasilja te 3. manifest o pravima žena i djevojaka s invaliditetom u EU. Konferencija je na rasporedu u ponedjeljak 29. travnja od 11 sati u hotelu Diplomat. Detalje o aktivnostima SOIH mreže žena s invaliditetom saznajte na webu SOIH.hr. Agencija za elektroničke medije i Ured UNICEF-a za Hrvatsku objavili su edukativni priručnik Umjetna inteligencija u obrazovanju. Priručnik govori o konceptu, principima i primjeni umjetne inteligencije u obrazovnom procesu, ali i o etičkim izazovima i dilemama. Priručnik možete pronaći na portalu Medijska pismenost. Na jubilarnom 30. državnom prvenstvu u parastolnom tenisu državni prvaci postali su stolnotenisači Uriha. Na prvenstvu je sudjelovalo 123 igrača koji su se natjecali u 21 kategoriji. Detalje o rezultatima natjecanja možete pronaći na portalu. Evo, nakon što smo malo petljali u vijestima, krećemo na intervju. Ovoga tjedna predstavljamo Udrugu invalida rada Zagreba. Sa mnom u studiju zadovoljstvo mi je pozdraviti gospođu Nadu Vorkapić, predsjednicu spomenute udruge. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam lijepo. Evo, za početak da se dotaknemo činjenica. Udruga je osnovana 1966. godine, od tada je prošlo jako puno vremena. Je li se vizija udruge mijenjala i na koji način? A udruga je osnovana 66. godine zbog loših uvjeta rada i slabe zaštite na radu, te se javila potreba za osnivanjem jedne takve organizacije koja bi zastupala invalide rada i ostale osobe s invaliditetom. Pa naši ciljevi su i dalje ostali isti kao što su bili i tada: pomoć i provođenje zakona za osobe sa invaliditetom, odnosno invalide rada. To nam je osnovni moto, da pružamo ljudima bolje uvjete, da se više druže, da se aktiviraju, tako da nam je to isto. Mijenjali smo nazive, ali svoje ciljeve nismo. Tako da su nam ciljevi dalje ostali: skrb za invalide rada i ostale, te poboljšanje zaštite i unapređenje položaja invalida rada, kvalitete života, poboljšanje kvalitete. Tako da to je osnovno što trebamo napraviti, jer mislim da nam u tome i dalje ostajemo na tom pravcu. I dalje ostajete na tom pravcu, a možda bi sada bio nekako pravi trenutak da pri početku definiramo o kome sve govorimo kada govorimo o osobama koje su invalidi rada. A osobe koje su invalidi rada, to su ljudi koji su izgubili radnu sposobnost, djelomičnu ili potpunu radnu sposobnost, i tako su postali ili na radnom mjestu ili u okolici ili na putu do radnog mjesta, nije bitno samo da se dogodi tamo. Tako da su to sve osobe koje su zapravo stradale na radnom mjestu, invalidi rada. Ali imamo i sve ostale osobe s invaliditetom, to ne znači da nisu i oni isto tako stradali, ljudi koji su radili cijeli život u administraciji, kompjuteri i sve skupa. Isto tako je sve više takovih osoba koje postaju invalidi rada. Koliko ih ima u Hrvatskoj i koliko je članova vaše udruge? A u Hrvatskoj imamo invalida rada 88.077
od toga Zagreb i Zagrebačka županija ima 21.048, što je 23% od ukupnog broja invalida rada. A u 23. godini naša udruga je brojila 7.181 člana. Odlična brojka, svaka čast. Rekli ste mi u pripremi ove emisije da vaša udruga radi od 8 do 8. Što to točno znači i kako izgleda jedan dan u udruzi? Da, naša udruga radi od 8 do 8, to je vrlo pohvalno za reći, jer smatram da udruge rade po par sati, jako rade, koliko imaju mogućnost. Međutim, mi radimo od 2000 od kad smo se preselili u Novu Cestu od 2010. godine, radimo od 8 do 8, jer smo dobili u Novoj Cesti 86 poslovni prostor kojem se možemo prilagoditi uvjetima i osobama. Imamo i lift čak za prvi kat, tako da osobe s invaliditetom mogu svakako i invalidi rada doći na naše aktivnosti koje obavljamo u udruzi, a to imamo klubske aktivnosti, radionice, imamo edukacijske aktivnosti, imamo, nećemo i sve spominjati, ali ćemo navesti one glavne, sportske rekreacijske aktivnosti, kulturno-umjetničke radionice vježbanja, imamo razna savjetovanja, to su grupna i individualna, psihoterapije, motivacijske radionice. Veliki broj aktivnosti provode i volonteri, što posebno moram pohvaliti u svakoj emisiji, što dosta imamo čak mladih ljudi koji su nam volonteri, a i naši djelatnici isto sudjeluju kao volonteri i članovi, jer bez njih mi ne bi mogli raditi od 8 do 8. Imamo pravno savjetovalište, naša pravnica koja pomaže osobama sa savjetima napisati nešto, ali ne može zastupati naravno jer mi nismo u tom. Imamo mobilni tim koji obilazimo ljude koji su nepokretni, slabije pokretni, ako im nešto treba. Recimo imali smo i akciju i za vrijeme korone, a i dan danas ju provodimo. Zvali smo sve naše članove i njima pitali smo da li im treba nešto iz apoteke, da li im treba nešto iz dućana. I naši volonteri, naši djelatnici odu da tih ljudi kupe im i odnesu. Isto tako imamo rekreacijsko-zdravstveni program, to su Varaždinske toplice i talasoterapija. U talasoterapiji imamo kroz cijelu godinu, a preko ljeta imamo i ljetovanje. Tako da naši ljudi za vrijeme ljetovanja mogu obaviti i terapije u talasoterapiji. Spomenuli ste i sport i rekreaciju, da sada kažemo da su u tijeku prednatjecanja 11. memorijala Marije Topić. Koja su sve natjecanja će se održati i tko sudjeluje? Natjecanja se održavaju, sad su prednatjecanja, održavaju se od 22. do 26.5. Odvija se u 7 disciplina, to je nabaci krug, pikado, viseča kuglana, belot, stolni tenis, šah i streljaštvo. Ne smije svakako zaboraviti reći, kad spominjemo memorijal Marije Topić, ove godine je 11 godina kako je Marija umrla. Međutim, to je bila predsjednica koja je tu udrugu zapravo tako osnažila, da ne kažem, nije ju stvorila, ali ju je osnažila i izborila se za ovaj prostor. Bila je predsjednica od 2000. do 2013. kad je umrla. Ona je od 1000 člana, bilo je do 10.000 člana kad je ona bila predsjednica. Tako da mislim, ne možemo, kad neki kažu sjetite se ljudi oni su jako zaslužni za tu udrugu i mislim da je red da obilježimo i da se sjetimo naše Marije. Naravno, lijepo se sjetiti svih onih koji su doprinijeli poboljšanju kvalitete života osoba s invaliditetom i na neki način bili možda i putokaz svima nama koji to radimo poslije, na koji način i kojih stvari se trebamo držati. Vi ste mi rekli da ste jučer ugostili gospodina Darija Jurišića. Koja su pitanja postavljali vaši članovi? Što se tiče, samo bih još spomenula, 11. imamo 5. na Jarunu i onda nisu samo naši, tamo nam je finale i dolaze nam i udruge iz cijele Hrvatske. A sad ću vam reći za Darija. To su onda glavna natjecanja. Da, i onda je podjela medalja i sve, to je glavno finale. Okay. Gospodin Dario je jučer došao u našu udrugu, svaka mu čast, hvala mu puno na tome, to smo mu rekli, da se predstavi našim članovima, da im kaže, predstavi mi rad pravobraniteljstva,
a najčešća pitanja koja su vam su bila vezana za stečena prava, mirovine, gdje se treba javiti za vještačenja, koji su to uvjeti, kada se žalbe pišu, kad se ne pišu, ali to sve mora biti naravno u rješenju. Pitanje invalidske mirovine je bilo postavljeno zbog toga što najveći je problem sa taj inkluzivni dodatak. To je najviše mučilo ljude na pitanju gospodina Darija. Da, to je vrlo aktualno. Ako možete malo objasniti o čemu se radi u tom području. Ja ću vam reći za naš inkluzivni dodatak. Mi vam imamo, sad ću vam samo sekundu, znate, ja sam stari ljudi imaju ovo upisano zato jer zaboravljaju, a studenti imaju zato što su mladi i nemaju vremena. Ali zato studenti koji nas sada slušaju će imati razumijevanja. Da, ne, ovo samo mi je podsjetnik, ipak više smanje sve. Mislim, teško je reći za savjetovanje savjetom prema inkluziji koji mi imamo isto. To vam je trogodišnji program koji sufinancira grad Zagreb. To su sve, jer mi sve imamo i sufinanciranja grada, ministarstva, nacionalne, a to su sve natječaje na koje se morate javiti da bi vi ta sredstva ostvarili. Nekad prođete, pišete po 15-20 natječaja, prođu vam 2, možda 3, ali trudimo se i radimo na tome. Isto tako onda imamo trogodišnjo arturiranje koje sufinancira Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, socijalne politike, obitelji i socijalne politike, da ne kažem krivo, a ujedno i korisnik smo trogodišnje podrške Nacionalne zaklade za civilna društva za institucionalni razvoj Udruge invalida rada Zagreba. Savjetom prema inkluziji arturiranje odobreno je do 31.26. Ova drugo do 31. prosinca. Uz navedene trogodišnje programe radimo i mi provodimo i svoje višegodišnje programe koje financiramo vlastitim sredstvima. Tako da se nastojimo organizirati i onda tu provodimo te klupske aktivnosti povodom tih savjetovanja prema inkluziji. Ali najviše je brinulo, kad smo govorili o toj inkluziji, najviše je brinulo naše članove tko ima pravo na naknadu inkluzije, i tu je bilo dosta pitanja neriješenih koji misle ljudi da bi trebalo riješiti. Međutim, na dodatak na inkluziju imaju pravo osobe s invaliditetom, jer sve su osobe s invaliditetom, i ove sa tjelesnim i sa to. Međutim, osobe koje imaju vještačenje dokazano od 1. do 5. skupine, oni imaju pravo na taj dodatak. Međutim, osobe sa tjelesnim oštećenjem nemaju pravo. Isto tako imaju pravo i umirovljenici koji su u invalidskoj mirovini. Međutim, 2015. godine je mirovinsko donijelo zakon kada navršite zakon za osobe koje se nalaze u invalidskoj mirovini, da kad navrše godine života ih se prevede u osobe u starosnu mirovinu. Tako da te osobe su ljute i nesretne jer oni više nemaju pravo na taj inkluzivni dodatak. A jesu li oni nekako naslućivali da će se to premještanje u starosnu mirovinu dogoditi? Znaju li oni da to je 2015. doneseno, znači to su ko zna, mislim, ne možemo znati šta je bilo, ko je donosio taj inkluzivni dodatak, da će se to i tako odnositi na invalidske mirovine. Da, mislim, jako zanimljivo je, ali sigurno jako šokantno za mnoge vaše članove. A sada da se malo okrenemo nekim svjetlijim temama, imate, spomenuli ste arturiranje, vrlo ste umjetnički aktivni, kako funkcionira dramska grupa i što sve oni rade? A mi imamo više grupa, imamo i folklor i dramsku grupu i zbor i sve se to uključuje u naše radove, i onda nam svi ti članovi imamo naravno tjedne probe, savjetovanja ljudi sa strane koji nam dođu, čak koji su i glumci, sve dođu dati nam savjet i podršku. Super. I mi vam se onda organiziramo i svake godine u 12. mjesecu organiziramo i Mi smo zvijezde. To je
u CKT, u Centru za kulturu Trešnjivka, gdje je ulaz besplatan, a sve što se događa sudjeluju naši članovi udruge. Imali smo ove godine lani, znači u 12. mjesecu i gosti su bile starije osobe iz Doma Trnje i udruge osoba s invaliditetom Sinergija i Samobora, a ostalo su sve naši članovi i zbor i folklor i dramska sekcija, ples, imamo i ples, imamo različite vrste, ljudi imamo u našim klubskim radionicama i plesove i sve, tako da se stvarno bavimo svime da pomognemo ljudima, jer to su članovi naše udruge su osobe, nećemo reći starije, nego treće životne dobi, ljepše zvuči, treće životne dobi kojima je itekako potrebno da imaju gdje otići i da se imaju gdje podružiti, da se krenu od kuće. Nije važno da si doma, jer tako si neće pomoći. Znači, trebamo se mi potruditi da aktiviramo te osobe da dolaze u udrugu, da se bave, uključe. Imamo heklanje, imamo pametan telefon, imamo stvarno puno volontera i puno aktivnosti koje možemo, mislim, ja bih mogla nabrojiti, ali to bi trajalo predugo. Puno aktivnosti u koje se vaši članovi mogu uključiti. Prije emisije nešto smo i pričali o tome na koji način osobe same doživljavaju situaciju u kojoj se nalaze. Vi im pružate mnoge vrste savjetovanja. Koje vam sva pitanja postavljaju i jesu li to uvijek vaši članovi ili možda članovi njihovih obitelji koji traže neki izlaz ili prilagođavanje nekoj novonastaloj situaciji? Ne. Nemaju članove obitelji, nisu uključeni u to, barem se oni nikad ne javljaju, jer su to sve osobe koje dolaze pokretne, ove koje su nepokretne mi kontaktiramo putem maila, putem SMS poruka, putem telefona, tako da se tako čujemo, a onda se čujemo i sa članovima obitelji. Imamo članova koji su teško bolesni, doživjeli moždane srčane udare, pa su nepokretni, onda ih mi obilazimo, posjetimo, odemo do, naravno uvijek onaj drugi partner, taj koji se skrbi o bolesnoj osobi, jer mislim da je bitno da se osobe shvate da se ipak netko brine o njima, da znaju da mogu. Današnja je situacija takva da puno mladih ljudi je previše zaposleno, puno ih je otišlo van iz naše zemlje i onda vam ostane ta treća populacija sama. I ako te ljude zatvorite u kuću da nemaju negdje za otići, to nije dobro. A mislim da smo mi dužni i mi kao udruga to želimo, ne iz dužnosti, nego želimo da se u našoj udruzi održavaju aktivnosti i da ljudi mogu doći. Recimo, oni se mogu doći nevezano za aktivnosti ove, igrati šah, pikado, belot, u 2-3 puta tjedno mogu doći u naše prostore i igrati. Znači, mogu se uključivati u različite aktivnosti. Da bi se uključili ili dobili savjet koji im treba, gdje vam se sve mogu javiti osobe koje misle da od vas mogu dobiti vrlo korisne informacije? Možete li navesti neke kontakt točke, da tako kažem? Aha. Imamo Nova cesta 86, imamo telefone, ali to mi je tamo, ne mogu vam na pamet, ne znam, nisam uzela sobom. Imamo našu stranicu VUIR Zagreb. Imamo isto tako sve naše aktivnosti i predavanja, ovo što smo jučer imali, prenosimo i na Facebooku direktno, tako da naši ljudi koji ne mogu doći u udrugu su u stanju i to pratiti. Osim svega što smo do sada spomenuli, vaša udruga dodjeljuje i godišnje nagrade, ako se ne varam to je u 3 kategorije. Možete li navesti koje su to kategorije i koji su laureati? Aha, imamo povodom dana naše udruge 27.9. kada obilježavamo 58 godina rada, imamo podjelu nagrada i to su 3 nagrade, nagrada za životno djelo, nagrada godine i najvolonter. Tom se isto prigodom dodjeljuju zahvalnice i priznanja članovima. Od 20 godina nadalje članovi dobe priznanje, 20, 25, 30 i tako, ali imamo i jednog člana živućeg još, koji je član 58 godina, Ivica Lazić. Tako da stvarno i možemo reći da smo ponosni, jer 58 godina opstati i raditi, da je to da. Možemo bolje, naravno, uvijek nikad nije to dovoljno dobro, ali možemo i bolje, jel? To je sigurno vrlo zahtjevno, 58 je velika brojka i puno ste toga prošli, sigurno i udruga i prije nego ste vi bili, vi ste predsjednica. Što vam nekako slijedi u nadolazećim mjesecima, što je najaktualnije?
Sad i trenutno imamo pripreme za taj memorijal koji se održava u 5. mjesecu. Inače se mi kao udruga uključimo u sve datume, obilježavanje dan plesa, dan starijih osoba, na sve aktivnosti koje se održavaju u gradu. Mi se uključujemo sa našim članovima i sa našim grupama. Naše grupe posjećuju, recimo jučer su bili u domu Markuševac, naš folklor, išao je tamo malo tim ljudima uljepšati dan, tako da mi isto posjećujemo domove, posjećujemo starije osobe van koji nisu naši članovi, van udruge, tako da se pokušamo i njima približiti, da budemo što više ali inače dijelimo savjete. Kad kažete kojim savjetima, svojim članovima pruža različita savjetovanja, primarna pomoć, socijalno inkluzivno savjetovanje, socijalna skrb, logoterapijska i savjetovanje psihoterapijom. Sva savjetovanja za članove udruge su besplatna i pružaju ih licencirane i zaposlenici ili volonteri, ali mora se znati da je to licencirano i da ne može netko vježbati sa osobama. Mi imamo kineziologe koji to rade, tako da sve radimo pod propisima i za dobrobit bez pogreške. Sve po propisima i za dobrobiti. Evo, polako smo se primakli kraju današnje emisije, mnogo smo toga spomenuli, ali imate li možda neku poruku za kraj? Pa bitno je napomenuti dalje da ćemo imati ciljeve skrb za osobe sa invaliditetom i ostale osobe, doprinos zaštiti i unapređenju položaja invalida rada i ostalih osoba s invaliditetom, te poboljšanje kvalitete života invalida rada, isto tako ne kažemo i ostali svih osoba. Isto tako treba, to je bitno napomenuti, da nije svaki invaliditet vidljiv, jer puno puta se nas tretira kao nama nije ništa, ali nitko ne zna od njih koji su to bolovi kad im nemate svoje kukove, nemate svoja koljena, operirani ste, kralježnice operirane, ali to se ne vidi i zato je bitno napomenuti i našim studentima i mladim ljudima da ako neko stari nema štapove i nije u kolicima, da ne znači da nije osoba s invaliditetom. Jedno još od bitnih je parkirališna mjesta. Pristupačnost, to nam je posebna točka, ali parkirališna mjesta su sada se u registru invalida osoba s invaliditetom, ljudi iznad 80% su dobili svi iskaznice i imamo veliku zloupotrebu tih iskaznica, tako da kad se dogovaramo sa kontrolorima i sa MUP-om, provela se kontrola na 162 parkirana invalidska mjesta, 104 je bilo u prekršaju. Tako da nam to stvara jedan problem. Da, nadamo se da će se popraviti ono što mora biti još puno bolje. Gospođo Vorkapić, hvala vam na ovom razgovoru i gostovanju u Hodalici. Hvala vama što ste nas ugostili. Poštovani slušatelji, ovime završavamo današnju Hodalicu, emisiju koju je uredila i vodila Ivana Šeparović, a precizno realizirao Leo Ježek. Budite s nama i za tjedan dana u Hodalici, a dotad ostanite uz program radija koji nije za svakoga. Hodite kroz život uz Hodalicu Radio Studenta. Hodalicu realizira Radio Student u suradnji sa Sumcijem.